Velika većina poduzetnika previše vremena provodi na poslu u statičnim položajima. Ono što nam svima nedostaje je malo više fiskulture. U središtu zagrebačkog Citya, financijskog i poslovnog središta grada, koji je u posljednjih desetak godina niknuo istočno od autobusnog kolodvora, jedna od najboljih hrvatskih osobnih trenerica otvorila je svoje lječilište za tijelo, a i za duh. Ideja je bila da se napravi nekakav prostor gdje ljudi doslovce nekih 8-12 sati sjedenja mogu prekinuti, nadomjestiti, neutralizirati barem jednim satom tijelo vježbe za sebe. Svi znamo da nam je zapravo tijelo preodređeno za pokret. Ovaj suvremeni način života i nažalost ovaj poslovni tempo koji nam nalaže da sjediš više od nekakvih 16 sati, to je apsolutno neprirodna poza za čovjekovo tijelo. Koncept treninga kojeg razvijaju u fizkulturi se sastoji od educiranja o tome kako se pravilno sjedi, ali i da se tijelo koje je neadekvatno stisnuto rastereti i ispravi. Ovo nije klasična teretana, dakle pružamo nekakav ipak personalizirani, individualizirani pristup. Naravno da postoje i grupe, grupni programi gdje recimo ciljamo na žensku populaciju, naravno muškarci su dobro došli u grupe uvijek, jer motivacija je drugačija kada je muškarac u grupi. Glavni koncept ovih treninga je povratak prirodnom pokretu. Nekakva bučica ili nekakva mašina je nekakav uvjet koji nitko od nas u svakodnevnom životu nema. Dakle, nama treba prirodan pokret. Kada recimo u vožnji želite dosegnuti nešto sa stražnjeg sica, jel? Kada se želite propet da podignete nešto sa najviše police, jel? Kada želite podići svoje dijete. Prirodan pokret, vraćamo vas njemu, reduciramo vas kako da pravilno napravite nekakve svoje prirodne pokrete, odnosno nešto što tijekom svog radnog dana, a evo svog privatnog života izvodite. Da treba izvoditi to na pravilan način, bez povreda. Treninzi su vrlo raznoliki jer je svatko od nas vrlo različit, kažu u fizkulturi. Upravo zato se prvi sat radi analiza klijenta i razgovara se s njime o njegovim mogućnostima i željama, kao i vremenu kojeg ima na raspolaganju. Čak i jedna osoba iz dana u dan se može razlikovati. Dakle, možete doći čovjek koji je pod povećanim stresom. Dakle, tada nikako nećemo raditi vježbe koje će ga još više stresirati, odnosno još više mu dići nekako hormonalni status u stresnu razinu. Tada, dakle, biram više sadržaje rasterećenja, otvaranja i stezanja, jel? S druge strane, ako dolazi čovjek koji je onako energetski ispuhan, dakle, tada radimo vježbe koje ga energiziraju, podižu mu cirkulaciju, u protok limfe. Dakle, to je toliko individualiziran pristup i zaista ovisi ne samo od osobe do osobe, nego i od dana kakav ti čovjek dođe. Bez zdravog tijela koje je sposobno nositi težinu posla koji nam je svakodnevno na plećima, nije moguće raditi. Da bismo to mogli, moramo o njemu brinuti. A to je puno lakše uz stručnjake koji o tome znaju gotovo sve. Postati pravi muškarac ne može se ako se bar jednom ne obrijete kod brice. Kako se to sada radi? U jednom zagrebačkom rokerskom dvorištu, poznatom po okupljanju bajkera, motociklista i vikend živim rokerskim svirkama, smjestio se jedan sasvim neobičan brijački salon. Njega je otvorio jedan frizer i brijač velikog iskustva i nekonvencionalnog izgleda. Za sve je to kriv je, kako sam kaže, rock'n'roll kojeg su mu usadili njegovi roditelji. Oni su isto brijali dok su bili mlađi na rock'n'roll i na to. I onda jednostavno ostalo je to u meni i onda se probudila baš velika ljubav u zadnjih par godina u meni. Prema samom očuvanju, ajmo reći, te neke tradicije brijača u svijetu i to mi je zapravo dalo neki taj push-up, ajmo reći, da krenem u to i da krenem zapravo pokazivati ljudima nešto što je zaboravljeno, a što se treba cijeniti zapravo, kod muškaraca pogotovo, jer danas jako malo muškaraca je uopće doživjelo to jedno tradicionalno brijanje koje, evo, mi znamo doslovno dati nekome da besplatno, samo da osjeti to i onda kad osjeti to se zaljubi i više nikad se ne brije kod kuće, nego dolazi se brijat kod nas ovdje.
Biti Brico nekada je bilo igrati višestruku ulogu u društvu. Njegov prostor je bio od toga što su sada društvene mreže, preko poslovnih i osobnih savjetnika, kao i mjesto na kojemu tražite prvu liječničku pomoć. Brico ko Brico je, ajmo reći, začetnik na neki način ne samo frizera, nego općenito i drugih zanata, na primjer i drugih školovanja, kao što su i sami doktori, i zubari, i ginekolozi, i ne znam nija. Brijači su uvijek bili, po meni nekako su oni bili veliki znanstvenici, ajmo reći. Oni su voljeli učiti, oni su voljeli proučavati sve moguće stvari koje su bile oko njih i uvijek se dešavalo, to se može vidjeti u masi filmova, da je brijačnica uvijek bila u gradu ili u selu neko mjesto okupljanja gdje su se ljudi dolazili, okupljali, družili, dijelili svoja iskustva. Uvijek kad bi trebali pomoć, kom su trčali nego Brici, da bi Brico išao tamo i rješavao probleme. Nakon 15 godina bavljanja frizerskim i brijačkim poslom, stekao je bogato iskustvo, kojeg je kapitalizirao otvorivši svoj salon i pokrenuvši nove trendove kroz brijački posao. Brice su, zahvaljujući njemu i njegovim kolegama, postali u posljednje vrijeme ponovno popularne. Meni je cilj da približim, ajmo reći, kulturu tu koja je zaboravljena i taj tradicionalni način i način općenito kojeg nema baš previše u Hrvatskoj, pogotovo gdje je dosta još uvijek, ajmo reći, konzervativno razmišljanje prema nekome koji ima bradu u nekim manjim gradovima, a većina ljudi zapravo nisu ni svjesni što je prije brada značila. Jer vi možete doslovno pogledati novčanice s kojim vi svaki dan baratate. Kad pogledate te naše neke kraljeve i ne znam nija što, doslovno ćete vidjeti da svaki ima ili brkove ili bradu. Njegovane brkove i bradu nosili su nekada moćni i ugledni muškarci. Sad vam to želim reći da ne gledate na taj način na brade da su to Turci ili Četnici, nego je brada jednostavno nešto što je muškost po meni prvo, a i samo je bitno ju znati lijepo održavati i biti uredan s njom i onda ćete prihvatiti u društvu. Pogotovo s brčinama ili tako nešto. To je još fascinantno, onako moram reći, u našem društvu. Ja kad vidim doslovno nekoga koji ima brkove na ulici, ja mu uvijek skidam šešir, jer znam da nije lako imati brkove koje trebaš svaki dan frkati i spavati s njima, treba znati. To je dosta komplicirana stvar, moram priznati. Dakle, ako želite pokazati moć i pokazati kakav ste muškarac, pustite bradu ili brkove. Barem iz humanitarnih razloga u studenome, kada se brkovi puštaju u povodu mjeseca borbe protiv raka prostate. A ako nemate brk za to, možete se doći obrijati kod pravog majstora brice. On će vam ispričati priču o brkovima i bradi, tradicionalno vas obrijati, pustiti neke od rock i rockabilly hitova i preporučiti svoje prijatelje. Također, mlade čuvare starih zanata, svojeg majstora Šeširđiju i kolegu kojeg proizvodi najzanimljivije bicikle u Zagrebu i prilično širokoj okolici. Zanimljive priče, zar ne? Donet ćemo ih još puno i u ovoj godini. Neka nam svima bude sretna i uspješna. Gledamo se već idućeg tjedna.